Nobelovac Ivo Andrić, književnik i diplomat, rođen u bosanskom ambijentu smrtnoga siromaštva, život proveo u okolnostima opasnih političkih izmjena. U mladosti sebe nazivao hrvatskim nacionalistom, postao jedan od najvažnijih ljudi kraljevske jugodiplomacije, potpisnik Trojnoga pakta, veleposlanik u Hitlerovoj Njemačkoj, a potom prvi predsjednik Saveza književnika komunističke Jugoslavije. Jedini Hrvat koji je dobio Nobelovu nagradu za književnost, a glavninu svojih djela napisao na ekavici. Ova tradicijska bosanska kuća usred travnika službeno je rodno mjesto književnika Iva Andrića. Postoji i druga priča o rođenju. Ona da je rođen u hrvatskom katoličkom naselju Docu, nedaleko od travnika. I treća, da je zapravo rođen u vlaku, na putu u travnik. Godina je sigurna, 1892. Zvižduk vlaka koji odlazi nosi u sebi mnoštvo uspomena. U njemu ima nečeg mučnog, uvijek na nešto podsjeća i uvijek na nešto drugo. U njemu je nada i bojazan polaska u svijet, bol mnogih rastanaka i sav jad besciljnih putovanja, nemir mladosti i uzaludnost mnogih očekivanja. On svaki put rani dušu sjećanjem i otruje me čežnjom. Taj crni voz u ravnici ispod mene, sa bijelom zastavicom dima nad sobom i otegnutim zviždanjem. A kada su mnogo godina poslije za mjesto rođenja pitali samog Ivo Andrića, odgovarao bi da se svatko mora negdje roditi. To mjesto rođenja negdje za Andrića je jedna zemlja diljem svijeta, poznata po svojoj nesreći, izvorište njegove literature s krvlju, natopljenom povijesti, nesretnim sudbinama, matrica njegove vlastite životne priče, Bosna. Andrićeva vezanost uz Bosnu je nešto očigledno vrlo, u umjetničkom smislu, vrlo usudno, determinirano. Naravno, Andrić je pisao i tekstove koji tematski izlaze iz okvira Bosne. Ali kada se njegov cijeli opus reducira na ono najvažnije, najkvalitetnije, da tako kažem, onda se vrlo jasno vidi da je to zapravo taj, da tako kažem, tematski krug Bosne. Bosna je zemlja mržnje i straha. A onda opet paradoks za paradoksom, po čudnom kontrastu ovoj mržnji i strahu, može se isto tako kazati da je malo zemalja u kojima ima toliko tvrde vere, uzvišene čvrstine, karaktera, toliko nežnosti i ljubavnog žara, toliko dubine osjećanja, privrženosti i nepokolebljive odanosti, toliko žeđi za pravdom. U vrijeme rođenja i najranije mladosti Ive Andrića, prostor Bosne i Hercegovine bio je u jednoj od svojih povijesnih kulminacija. Naime, prostor BiH je još od staroga vijeka bio prostor razmeđa, prostor dakle, na kojem se sukobljavale različite kulture, civilizacije, vjere, a isto tako bio i prostor dodira, možemo reći, znači suživota svega toga. Cijelo 19. stoljeće bilo je obilježeno burnim vremenima u kojima najviše bilo ustanaka, oružanih sukoba, teškog života i svakako da je takvo jedno ozračje, jedno takvo povijesno razdoblje utjecalo na ne samo povijesni tijek, nego na pojedince, uključujući i Ivu Andrića. Zašto se uvijek vraćao Bosni? Vraćao se Bosni zbog toga što je doista Bosna kotao neizmjernih tema i zahvalnih tema za pisca poput njega, za pisca koje zanima upravo ta povijesna ponovljivost. I vraćao se Bosni kao što se mi svi koji pišemo vraćamo izvoru djetinjstva, pogotovo onda kada dolazimo nekakve zrele godine. Andrić je
nastojao u svom dijelu maksimalno neutralizirati svoju biografiju. Na jednom mjestu on kaže da je pokušao da, parafraziram, primiri zatomi svoje ognjeno ja u literaturi. Taj pokušaj neutralizacije vlastitog egzistencijalnog iskustva, međutim, nije kod Andrića uvijek uspio. Zašto? Zato što u njegovoj literaturi vi možete neprestano vidjeti pravi otisak, tako da kažem, očiju koje gledaju neposrednu stvarnost u Bosni, duše koja je osjeća i pritom je strašno puno voli, a to je Andrić je zaljubljen u Bosnu, zato iz nje i crpi toliko, i etičkog impulsa koji neprestano pokušava samosvijestiti taj trenutak. Pa, mislim da bi se moglo i to reći, jer ima jedna stara istočnjačka poslovica koja glasi: čovjek je dužan svome zavičaju. Taj dug plaćamo svi, nikad ga ne možemo potpuno otplatiti, ali to je jedno vrlo, to su vrlo jedno ukršteno knjigovodstvo i ukrštena dugovanja. Svi dugujemo svima i svi od svakoga nešto primamo. Jel? Ubrzo nakon rođenja umire mu otac. Majka odlazi u Sarajevo za poslom, a dvogodišnjeg Ivu udomljuju tetka i tetak u Višegradu. Tu Andrić završava osnovnu školu, a potom odlazi majci u Sarajevo. Stanuje s majkom u sarajevskom naselju Bistriku, u ulici Basamaci na broj 21. Majka radi u tvornici Čilima nedaleko od kuće. Ivo se upisuje u gimnaziju. Oslobođen je školarine. U našim sirotinskim stanovima nije bilo knjige, osim udžbenika ili nekog ubogog kalendara. Škola je pružala malo ili ništa, a o kupovini nije moglo biti ni govora. Andrić nije bio dobar đak u gimnaziji. Čak je morao ponavljati 6. razred. Često je pobolijevao i izostajao iz škole. No, dolaskom profesora materinskog jezika Tugomira Laupovića u 6. razredu, njegovo stanje se mijenja. Profesor Laupović prepoznaje književni dar mladog Andrića. Moj deda, što sam ja poslije saznao iz pisama njegovih i dopisivanja sa imam Andrićem, bio mu je na svoj način, koliko su mu to njegove skromne mogućnosti dozvoljavale, i Andrićev mecena. Mislim da je on vrlo i svojim dijelima uplivao na Andrića, da mu je pomagao, jer on je silno zauzimao se za đake koji su bili siromašni, a daroviti. Alauković osjeća Andrića vjerojatno i zbog sličnog podrijetla. Obojica su rodom iz Doca pokraj Travnika. Podupire njegovu ljubav prema čitanju i pisanju. Postaje njegov zaštitnik i mecena. U kišnim popodnevima, kad dječaci mojih godina čeznu za nečim novim, lijepim i uzbudljivim, traže hranu duhu i mašti. Hranu koja im je potrebna isto kao hljeb i voda, a koju im u našim tadašnjim prilikama ni kuća, ni škola, ni društvo nisu mogli da pruže,
Ja sam često napuštao našu neveselu sobu i strmim sokacima po izlokanoj krupnoj kaldrmi silazio dolje, u ravni i lijepi dio grada. Išao sam prvo do knjižare i stajao dugo pred njenim izlogom, koji sam tako dobro poznavao da sam primjećivao svaku i najmanju promjenu i radovao joj se kao ličnom doživljaju. Tada je valjalo napustiti sve to i vratiti se gore u mahalu svom stvarnom životu. Andrić počinje pisati poeziju i 1911. godine u Bosanskoj vili objavljuje svoju prvu pjesmu U sumrak. I kako ga Ivo kasnije spominje, uvijek kao moj, kaže, evo tu ćete pročitati u posveti u Travničkoj kronici, kaže, i vaše krivice, pod navodnicima, ima u ovim mojim debelim knjigama. Jer smatra ga je svojim zaista mentorom i najboljim prijateljem. Taj odnos nije bio samo prijateljski dobrohotan, nego i okrunjen konkretnom pomoći, otvaranjem vrata u diplomatsku i ostalu karijeru budućeg Nobelovca Ive Andrića. 1918. ili 19. ne znam točno, nisam to provjeravao, taj podatak je da je bio ministar Vijera. I onda mu se opet obratio Ivo Andrić i znam ili predmijevam da je to bio nekakav osnova tog puta Ive Andrića u diplomaciju. Mladost je njegova jako vezana uz moga dedu, baš zato što je bio samo sa tom tetkom svojom živio. Kada je deda umro od Tugomira, otac, Radovan, inženjer Radovan Lavopović, mamin brat, je dobio samo jednu depešu. Cijela obitelja Lavopović, moja iskrena sučut, vaš Ivo Andrić. To je bilo sve. I poslije se više nikad nismo vidjeli. Već u gimnaziji mladi Andrić postaje politički aktivan. Raspoložen je antiaustrijski. U 7. razredu učlanjuje se u učeničku skupinu Hrvatska napredna omladina, a ta se učenička organizacija 1911. sjedinila sa sličnom srpskom organizacijom i postala je na svojevrstan način pretečom radikalne Mlade Bosne. Mlada Bosna je, moglo bi se reći, više pokret nego nekakva strukturirana organizacija. Nastaje kao reakcija na austro-ugarsku okupaciju, odnosno dominaciju austro-ugarskih vlasti. I kad se radi o Mladoj Bosni, onda ne možemo govoriti o nekakvoj jedinstvenoj ideologiji, nego se radi zapravo o konglomeratu pokreta, interesa, odnosno valova nezadovoljstva koji su postojali u socijalnoj bazi Bosne i Hercegovine. Možemo također ustvrditi da je glavni cilj bio njim, može se izraziti u jednom geslu, dolja Austrija. Oni su išli za samostalnost, za oslobođenje od tuđe okupacije. Sve to skupa ovu generaciju i Andrića u njoj naravno oblikuje i kao pojedince, i kao političke mislioce, i kao pisce. I samo će biti onda kasnije pitanje daljeg toka, daljeg konkretnog profiliranja njihovih biografija, ko će u pojedinoj fazi svog života uskočiti, da tako kažem, u koju od uloga. Kao pisac, kao politički mislilac, kao aktivist. Zašto je mladi de Fosse, mladi konzul, upravo tako mlad? Jer to je jedini junak Andrićevih priča koji razumije Bosnu, koji u Bosni piše povijest, ali u jednom trenutku iz Bosne odlazi. I bio je potreban Andriću da bi bio mlad zbog toga što mladost često zaboravlja sjećanja i zbog toga što mladost na neke nove teme ima nove odgovore. Zbog toga svaki stranac koji je razumio Bosnu morao je po Andrićevu viđanju biti čovjek mladih godina. Ko zna od srećnih i slobodnih šta je to samoća? Ni pauka nije bilo da jednom niti bar protka moju samoću. A čovjek čije sam korake čuo pred svojim vratima bio je moj neprijatelj. Bojao sam se i krvi koju sam čuo kako bio u mom ručnom zglobu, jer me je uvjeravala da živim, a to je bilo isto što i patnja. I mislio sam, Bog ne bi trebao da nas toliko iskušava i da nas dovodi na strašno mjesto gdje nam je smrt i život jedno te isto. Tada još ni u najvećoj pokornosti nisam mogao da shvatim
Zašto je od svih stvorova samo čovjeku dano da može da zamrzi na svoj život? Kad se čovjek rodi, on je bačen u more, bez svoga znanja i bez svoje volje, i stavljen pred problem da pliva, da se održi, noseći jedan identitet, da izdrži pritisak atmosferski s polja i što je možda najvažnije, da održi, da izdrži svoju rođenu misao o svemu tome. To je problem. Poslije iz toga izlaze svi drugi problemi. Problem je egzistencijalan. Kako opstati u tom svetu, jeli? I kako biti nešto, ono što bi čovjek želeo da bude, jeli? I kako ne izneveriti potpuno sebe i kako ne izneveriti i taj svet oko sebe, jeli? Andrić 1912. završava gimnaziju i uz pomoć Tugomira Laupovića dobiva stipendiju Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Napredak. Odlazi u Zagreb gdje započinje studije na Mudroslovnom fakultetu. Vojko, moj dragi prijatelju, više je nužno nego umjesno da ovaj čas pišem. Vožnja u vagonu znana, sa svim tvrdim klupama kraljevske ugarske železnice i svim mirisima i nemirisnim razgovorima. 11 puta sam se pokajao što sam pošao. Kako sam imao krivo. Kad smo prešli Dravu, počelo je svitati. Velika hrvatska ravnica. Tavno nebo s tonom u ljubičast i na njemu crveni oblaci. Bakami oblaci kao zastave bune, kao prijetnje, kao obećanja, kao nagovijest dana velikih dela, kao pozdravi. Ko njih vidi, sanja kratki san u hrvatsko jutro. Doći će maljeve trupe i preći će u zaletu sve te ravnice i sve ćemo zauzeti. Blagi, a neumoljivi, doći ćemo konačno i pod Beč i rastjerati kopilad švapsku. No docnije, udarila glupa kiša i saprala mi avaj, baterije i pogasila oblake. On je došao iz jedne sredine, balkanske, iz Sarajeva, koja je prilično otvorena. A došao je u grad Zagreb koji je početkom 19. stoljeća bio zatvoreni grad, ponjemčeni grad ili špijunski grad, kako on kaže. Nije mogao naći prijatelja. Gladovao je. Plaćao je skupo podstanarsku sobu. Nije se dobro snalazio na sveučilištu. I u svojim pisima svom školskom drugu Ivi Durbešiću, kojemu je jedino pisao iskrena pisma. Sva ostala njegova pisma su pisana na diplomatski način. Iz tih pisama se može stvarno vidjeti njegov psihogram. Očaj jednog mladića koji ne vidi perspektive u životu. Dragi prijatelju, ja sam posve bolestan. Angina i pluća, i stomak. Sve se je pokvarilo. Krv više ne bacam, ali mi je grlo oteklo da već treći dan ništa ne jedem. I pored najbolje volje i dostatna vremena, ne mogu da ti ni danas pišem, jer sam umoran i slab. Jedna operacija je užasno ružna stvar, a još je ružnije da se za tu rugobu i nužno plaća. Tako me je boljelo i tako sam oslabio, da mislim da sam već kažnjen za sve grijehe i da su ispunjene želje i mojih najgorih neprijatelja. Doviđenja. Tvoj Ivan. Andrić se 1914. u hrvatskoj mladoj lirici vrlo brzo nametnuo kao pisac koji je privukao interes
svekolike hrvatske književne javnosti. Zapravo već Ljubo Vizner, pišući predgovor hrvatskoj mladoj lirici, ukazuje na osebujnost tog Hrvata iz Bosne, koji je po mnogo čemu originalan pjesnik. I zaista, Andrićeve pjesme nastale u tom razdoblju i danas zapravo zavrjeđuju da budu u svakoj antologiji hrvatske književnosti upravo po svježini pjesničkog izričaja. Te 1914. godine u hrvatsku književnost istodobno ulaze tri njezina velika imena. Tin Ujević, Ivo Andrić, Miroslav Krleža, a odlazi Antun Gustav Matoš. U Matoševoj ljubavi za tradiciju ima nešto očajničko. Ima nešto više nego što smože bolećiva duša jednog romantika. Otrovan životom i prokisao iskustvom, ima još uvijek naivnu djetinjsku ljubav za Hrvatsku, majku, koja svoju djecu doji zatrovanim mlijekom. Zaljubljen u ovaj stari, tradicijom posvećeni gornji grad, gdje s prokislih zvonika izbijaju mukli sati, na civim kućama s velikim portalima, leži prisjen čudne prošlosti. Ulice kratke, isprelamane i unakrštene, odjekuju koracima rijetkih prolaznika. Sjene su neobično duboke, kao žalost mrtvog kraljevstva. U njegovoj Hrvatskoj je saneno, neveselo, do suza apatično. Mučno se živi u hrvatskoj noći. Oči su otežale čekajući sunce sa zapada, izgledajući svitanje od onud otkud nikom nikad nije svanulo. Život na elitnoj intelektualnoj razini odvijao se u dva smjera. S jedne strane zagovarala se samo hrvatsku samostalnost u punom smislu, s druge strane, a ta je opcija bila prevladavajuća u institucijama kao što su državne, društvene, kulturološke i ostale, jest bila pojava ideje jugoslavenstva, odnosno ideje jugoslavenske države kao spasonosnog rješenja za hrvatsko pitanje. Sa skupinom pisaca, političkih istomišljenika, Andrić pokreće u Zagrebu časopis Književni jug. Taj časopis je projugoslavenski orijentiran. U izdanju Književnog juga izlazimo u prva zbirka pjesama u prozi 1918. a 1920. kod knjižara Kuglija zbirka Nemiri. U jednom pismu, na primjer, Zdenki Marković kaže da osjeća da potrebu da ispiše sve ono tursko. Tako da vrlo brzo Andrić će pisati već Put Alije Džerzeleza, dakle pripovijest koju se još uvijek smatra, dakle pripovješću kojom Andrić pripada hrvatskoj književnosti, ali baš ta bosanska tematika s jedne strane znači pripadnost Andrića onom krugu Hrvata iz Bosne koji su se ukazali kao pisci i Bosne i odnosno tog kulturnog prostora, ali i pisci koji su preuzeli sav onaj modernitet evropskih književnosti koji slijedi nakon razdoblja moderne. Tako da Andrića s pravom već od prvoj njegove najave u književnosti drže pisce koje unosi novosti u hrvatsku književnost. Njegove teme su mahom lokalne, bosanske. Ali njegovo značenje je i njihovo značenje, značenje njegovih tema jeste i simboličko globalno, jer sve one govore o ljudskoj sudbini u žrvlju neprijateljske historije i to od južnog do sjevernog pola koja se o to jednako odvija. A još Andrić je pisao pa da bude sviju nas, svima nama pripadan, pisao je na nečemu što bi kao učitelj rekao, što se nazivlje općeštokavska folklorna kojine, to je zajednica svih štokavskih idioma, svih štokavskih izričajeva. Karakteristično je da taj leksik Andrić vrlo pomno bira, da mi možemo naći dakle slojeve leksika orijentalnoga, slojeve leksika bosanskoga, tako da kažem, narodnoga, koji potječe iz bosanskih narodnih govora, slojeve leksika srpskoga, slojeve leksika čak i hrvatskoga, izrazito hrvatskoga. Dakle, to isto zanimljivo spomenuti da on nimalo ne zazire od riječi, kao što su recimo stega ili lijeha ili naraštaj ili puk ili mladež i tako dalje, što se i u Bosni, a kamoli recimo u Beogradu doživljava
kao izrazita osobina hrvatskog standardnog jezika. Njegov jezik, bez obzira što je stvari prebacivao, odnosno svoj jezik prebacivao u ekavicu, je u potpunosti jezik kojeg je snivao, tako da kažem, Ivan Franjo Jukić, kao bosansku normu. Što se tiče prve faze Andrićevog pisma, dakle eksponto, nemiri i poezija, oni su ekspresionistički razbuktani, pa je to samo jedna od faza jake ekspresije u Andrićevom jeziku, poetizacije njegovog jezika, ali romani su u principu i pripovjetke bujni ili bujaju od sokova bosanskoga govora. Opet pominjem, bez obzira što su pisani uglavnom ekavicom. Koliko god hoćete da imate glasoviti pisaca, znači koji su pisali i govorili ekavicom. Među drugima i Tin Ujević, a da ne govorimo o Miroslavu Krleži, a i tolikim drugima. Prema tome, to jugoslovensko je bilo usmjereno prema onomu što je trebalo ničiji rob, a svi jednaki i slobodni. Nažalost, to se nije pokazalo baš ostvarivo. Jedne ponoći, čini mi se 17. ili 18. jula 1914. ja sam prvi put ugledao s palube Višegrada Split, to jest jedan vijenac nemirnih svjetala za koji su mi rekli da je to Split. Bilo je poslije atentata u Sarajevu. Vremena su bila nesigurna i mutna. U vazduhu se osjećalo uzbuđenje i neka nejasna prijetnja. Od prvog dana sumnjiv je policiji zbog svoje aktivnosti u Mladoj Bosni. Nakon tjedan dana završava u splitskom zatvoru. Ostado smo u zapari, mraku i tamnici. Srce mi silno bije. Čini mi se, ugušit ću se. Tupa odsutnost svijesti koja je trajala cijeli dan naglo prestane i kao da mi se odjednom ukazao u svojoj težini. Kako su ovo strašne stvari što se s nama događaju. Pritisnuh rukama usta da ne zavrištim glasom kao dijete. Svu noć slušah kako mi srce bije i kako sa morem dovikuju sirene slađa. I u svakoj sekundi sam znao da sam to ja koji drhtim na tamničkoj postelji i da za sve nas počinje duga patnja. Simpatija i suradnje s Mladom Bosnom, Andrić je nakon zatvora u Splitu, Šibeniku i Mariboru bio deportiran u Ovčarevo, interniran kod svog ujaka župnika Fralojzija Perčinlića, gdje je njegova majka bila domaćica. Ovdje je proveo veći dio internacije od 1915. pa do početka 1917. a onda je kratko vrijeme
bio prebačen u župni ured u Zenicu. Andrić je na jednom mjestu zapisao jednu pomalo patetičnu, ali iz njegove perspektive očito vrlo, vrlo važnu rečenicu o tome kako sa svakim fratrom odlazi jedna historija, misleći na Bosnu, na bosansku historiju. Govoreći to, on je gotovo u cjelini naznačio taj svoj osnovni poetički odnos koji se jako dobro vidi u konkretnom ciklusu pripovjedaka gdje su fratri bosanski glavni likovi, ali u odnosu koji se zapravo prelijeva kroz čitavo njegovo djelo i u kojemu je jedna, možemo slobodno reći, tipično franciskanska osobina najprije sadržana u njegovom, možda bi bilo najbolje reći, u njegovom divljenju anonimnim ljudskim sudbinama. On nije uzeo sebi da opiše nekoga općenito priznatoga Franjevca, kao što je bio, recimo, biskup Miletić. To bi bio vrlo zafalna tema, ali njemu to nije izgledalo dovoljno zanimljivo. Uzeo jednoga čovjeka, jednoga frata, koji je bio neugledan, skroman i zapušten. To je, za moj račun, fra Marko Krneta. Samostanski vikar, krupan, ne odlikuje se nekom učenošću, pa ni nekom posebnom pobožnošću, ali čovječan u sebi. To su priče koje su uglavnom potaknute manje ili više konkretnim događanjima iz povijesti bosanskih Franjevaca, pa čak i bilješkama o tome što se događalo, i to bilješkama uglavnom iz Franjevačkih kronika, posebno iz Kreševske Franjevačke kronike, ali su isto tako kao i druge njegove priče također okrenute univerzalnome. Ne može se ne spomenuti uvijek kad se o tome govori, veliki, sigurno najveći tekst, ne samo Ive Andrića, nego po mom dubokom uvjerenju i cijele evropske književnosti moderne, a to je Prokleta Avlija. Taj lik koji istovremeno i priča, a i oblikuje svijet Proklete Avlije, taj fra Petar, za kojega će Andrić na jednom mjestu u svojim svjedočanstvima reći da je doista i postojao, jel? To je jedno lice koje u sebi sažima sve ovo o čemu pokušavamo govoriti. I perspektivu tumača svijeta, ali i perspektivu onoga koji podnosi, koji živi taj svijet. I to je perspektiva čovjeka koji stvari gleda odozdo, koji stvarima prilazi takvima kakve jesu, koji ni jednu ljudsku sudbinu unaprijed ne diskvalificira, kojemu je svaka ljudska egzistencija silno zanimljiva. Za Andrićeve junake jako je važno pričanje priče, jer pričanje priče još i danas u Bosni znači i ljudsko trajanje. Zbog toga bih upozorila na jednog junaka iz Proklete Avlije, Nahajma, koji hoda tom prokletom avlijom kao zatočenik i hoda u krug, što je jako ponovo važno za Andrića. I on u tom krugu pripoveda priče. On priče i izmišlja, svaki dan priča nešto drugo, ali ostali ga slušaju. Iako ne vjeruju njegovim pričama, ta njihova priča je potrebna za njihovo postojanje. Prva djela, kao što su Eksponto i Nemiri, on
jasno govori o Bogu i računa s Bogom. Kasnije, on respektira tuđe vjersko uvjerenje, ali mislim da je on bio liberalan mislilac i tako pošten liberalan. Ne možemo reći da bi on bio neki vjernik. Ali bio pošten čovjek i znao gledati svojim očima i zaključivati kako je smatrao da je potrebno i pravo. Nakon internacije slijedila je amnestija i mobilizacija. U Zagreb dolazi ozbiljno bolestan. Tada ima 25 godina. Andrić moli za pomoć. Zatvori kroz koje je prošao, kroz ratu, kao pripadnik Jugoslavenske nacionalističke omladine, davali su mu status solunaša. U to su vrijeme svi solunaši mogli vrlo lako dobiti unosne poslove. Ako su bili seljaci, dobivali su zemlju u Vojvodi. Ako su bili intelektualci, dobivali su unosne poslove. I on u tom trenutku, kad nema sredstava za život, a teta mu je obolila i nije mogla više zarađivati, majka mu je obola, bila u Višegradu isto, a on ih je izdržavao, on u tom trenutku piše Alaupoviću pismo i moli ga da mu dađe službu. 11. rujna Andrić je imenovan tajnikom u Alaupovićevu ministarstvo. Sljedeće 1920. godine objavljuje pripovjetku Put Alije Džerzeleza. 1926. primljen je za dopisnog člana Srpske kraljevske akademije. Mislim da mu se ne smije zamjeriti što je napustio Zagreb, pa čak niti Hrvatstvo. Pa molim vas, milion ljudi je otišlo u Ameriku trbuhom za kruhom, postali Amerikanci i ništa im ne zamjeravamo. Ako Ivo Andrić našao uhljebljenje u Beogradu, dobro, možemo mu reći da je bio moralno kolebljiv, ali treba shvatiti čovjeka koji je trebao da se spasi život. Stupa u diplomatsku službu, imenovan je vicekonzulom u Njujorku. Služi u veleposlanstvima u Vatikanu, Bukureštu, Gracu. Slijede veleposlanstva u Marseju, Parizu, Madridu i Ženevi. U travnju 1939. Andrić je imenovan novim opunomoćenim ministrom i izvanrednim poslanikom Kraljevskog poslanstva u Trećem Rajhu u Berlinu. Andrićevo službovanje u Berlinu završilo je samo nekoliko sati prije njemačkog napada na Jugoslaviju. 7. travnja Andrić s osobljem ambasade napušta Berlin. Njegova pozicija da je potpisao trojni pakt učinila mu je kod Nedićeve vlade prostor da se dosta komodno osjeća i da većinu vremena provodi u Vrnjačkoj banji, na liječenju i na pisanju. I nešto kod ovih svojih prijatelja Milankovića, nešto u Vrnjačkoj banji, on je zapravo pisao sve te svoje velike kapitalne romane. Ja bih zbog toga u tom kontekstu njegova odgovora na zbilju starim povijesnim temama u zemlji gdje se sve ponavlja upozorila na jedan trenutak iz romana Travnička hronika. Nije neobično što je francuski konzul upravo onaj koji piše epske junačke epove. A mi znamo da epski junački epovi opjevavaju velike povijesne junake na nekritičan način i mi se moramo slušajući te epove diviti. Upravo taj Davil u jednom trenutku Mehmet Paši pripovjeda i čita svoj ep. Mehmet Paša koji je bio svjedok istih tih događaja koje je Davil opjevao smije se jer je bio svjedok događanja svojom fizičkom kožom, svojim bićem. Čini mi se da je tu Andrić podvukao upravo ovu polemiku pisati povijesne velike romane ili pisati romane o povijesti. I zbog toga se u velikim teškim povijesnim trenucima, čini mi se i pretpostavljam, odlučuje zato da piše romane o sitnim pojedincima koji su osjetili zlo velike povijesti na svojoj koži. Ja pretpostavljam da je on imao svu građu gotovu za one
ona djela koja su iziskivala tu građu. I jednostavno je kratio vrijeme, kako on kaže u svojoj besedi, kad je dobio Nobelovu nagradu, zavaravajući smrt, kao što je zavaravala Šeherezada dok je kalifu pričala priče. Godine 1945. objavljuje tri romana. Na Drini Čuprija, Travnička kronika, Gospođica. Iste godine proglašena je nova Demokratska federativna Jugoslavija. Postaje predsjednik Saveza književnika Jugoslavije i potpredsjednik Društva za kulturnu suradnju sa Sovjetskim savezom i vijećnik trećeg zasjedanja Zavnobiha. Narednih nekoliko godina vrlo aktivno bavi se javnim poslovima, drži predavanja, govori na javnim skupovima, kao član različitih delegacija putuje u Sovjetski savez, Bugarsku, Poljsku, Francusku, Kinu. Godine 1954. postaje član Komunističke partije Jugoslavije. Prvi potpisuje Novosadski dogovor o srpsko-hrvatskom književnom jeziku. Te godine tiska u Matici Srpskoj Prokletu Aliju. Meni osobno nikada nisu pretjerano zanimljiva pitanja koja propituju Piščevu pripadnost jednoj, drugoj ili trećoj nacionalnoj književnosti. Čini mi se da bi svaki pisac bio sretan kad bi ga prisvajali i posvajali mnogi. Zbog toga ta rasuta biografija Andrićeva je jednostavno znak da pripada jednoj, drugoj, trećoj, četvrtoj književnosti i uvijek na pitanje kada me na tribinama neovisno u Hrvatskoj ili Bosni pitaju čiji je on pisac, ja odgovaram naš sviju onih koji se u toj njegovoj prozi čarovnom tom riječu prepoznaju. Da, Andrićeva pripadnost se može odrediti. To je pripadnost jednom velikom civilizacijskom području. Ne bih rekao čak ni području samo Bosne, nego području Balkana u onome jednome duhovnom značenju koje taj pojam sasvim sigurno sobom nosi. Samo mu je potrebno prići iznutra, empatijski, a ne sa stanovišta površnih političkih ocjena. On je naš pisac. On je smatrao podjednako širokom južnoslavenski prozor svojim. Tako da on nije mnogo da... Ali Bosnu posebno. On je bosanski pisac. Pa ako je Bosna dijelom i Hrvatska, zašto onda ne bi bio on i hrvatski pisac? Ne znam kako je sa državama, ali što se pisa tiče, ja mislim da on po prirodi svoga poziva ne može biti neutralan. Jer čovjek koji daje sliku svijeta i ljudi oko sebe i problema koji te ljude muče, on svakako daje i svoj stav prema svetu i prema tim ljudima i prema tim problemima. Ja mislim da je najbolje odgovor na to pitanje tražiti iz onoga što pisac piše. Jer i tu se vidi verovatno i njegov stav i njegov odnos prema svetu i ljudima.